Zadnji dan produženog vikenda označio i veće gužve na prometnicama diljem zemlje. Situaciju dodatno otežavaju sustavne granične kontrole na svim graničnim prijelazima. Kršćani diljem svijeta danas slave Uskrsni ponedjeljak. Na ovaj dan crkva se spominje put uskrsnulog Isusa s dvojicom učenika. Uskrsno vrijeme traje još 50 dana do blagdana duhova. Kao članica Europske unije, Hrvatska je dužna u svoj zdravstveni sustav ugraditi palijativnu skrb. Primjer dobre prakse Dom zdravlja Vukovar. Po njihovom će se obrascu pokrenuti i drugi palijativni timovi u Hrvatskoj. U Županji započeli radovi na rekonstrukciji jedne od najstarijih gradskih ulica koja središte grada povezuje sa rijekom Savom. Investicija vrijedna 3,5 milijuna kuna. Središte Đakova dobiva novo ruho. Pri kraju radovi na rekonstrukciji Strossmayerovog trga Đakovčani će tako dobiti jedinstvenu pješačku zonu, fontane, središte grada bez prometa, posebno osvjetljenje katedrale, sve dodatno uljepšano zelenilom i cvijećem u bojama Vatikanske zastave. Dobro vam večer, poštovani gledatelji, vrijeme je za Dnevnik. Zadnji dan produženog vikenda, što znači da su zabilježene i veće gužve na prometnicama diljem zemlje. Situaciju dodatno otežavaju kontrole na ulascima i izlascima. Zbog sustavnih graničnih kontrola koje su u tijeku na svim graničnim prijelazima, i danas su zabilježena čekanja na ponekima i duža, izvijestili su iz Hrvatskog autokluba. HAKC stoga upozorava vozače da prije polaska na put provjere svoje dokumente te da budu strpljivi i slijede upute granične policije. Kada govorimo o istočnom dijelu zemlje, danas je promet bio povremeno pojačan, a to se odnosi na čekanja više od 30 minuta na graničnom prijelazu Županja u oba smjera, na ulasku u zemlju i to na Bajakovu, Gunji, Slavonskom Šamcu te Slavonskom Brodu. Kršćani diljem svijeta danas slave Uskrsni ponedjeljak. Na ovaj dan crkva spominje put uskrsnulog Isusa u Emaus s dvojicom učenika koji su ga tek naknadno prepoznali. Lukino evanđelje govori kako su dvojica učenika otišla iz Jeruzalema, razočarana što je Isus umro i nije ispunio njihova očekivanja i nade. No putem im se ukazao živi uskrsli Isus i s njima razgovarao. Ipak učenici su ga prepoznali tek kada im je znakom Euharistije očitovao svoju prisutnost. Tako da su se na koncu vratili natrag u Jeruzalem i započeli novi život. U Hrvatskoj i u većini drugih država Uskrsni ponedjeljak službeni je blagdan i neradni dan. Uskrsne proslave nekada su trajale tjedan dana, ali se u 19. stoljeću skratilo na jedan dan poslije Uskrsa. Inače, uskrsno vrijeme traje još 50 dana do blagdana duhova i kroz cijelo to razdoblje boja crkvenoga ruha je bijela ili zlatna kao boja radosti. Ulaskom u Europsku uniju Hrvatska je po odluci Europske komisije iz 2003. godine dužna u svoj zdravstveni sustav ugraditi palijativnu skrb. Strategija razvoja za razdoblje 2017. do 2020. je izrađena, a usmjerena je na formiranje palijativnih timova koji bi služili za pomoć najtežim bolesnicima. Primjer dobre prakse je Dom zdravlja u Vukovaru koji je još prije nekoliko godina pokrenuo palijativni tim. Njihov obrazac bit će formula i za pokretanje drugih timova u Hrvatskoj, a cilj je postići standard koji ima Istra, pokrivenost palijativom 24 sata dnevno. Na nedavno održanoj posljednjoj sjednici Županijske skupštine predstavljen je plan razvoja palijativne skrbi za razdoblje 2017. do 2020. i za Vukovarsko-srijemsku županiju. Temeljem zahtjeva Ministarstva zdravstva i Vukovarsko-srijemska županija izradila je plan razvoja palijativne skrbi na području županije za razdoblje 2017-2020. Sve županije na nivou Republike Hrvatske su obavezne donijeti isti plan, jel, za isto razdoblje. Taj plan sadrži i prije svega je bitno za reći da on s jedne strane procjenjuje potrebe za palijativnu skrbi na području Vukovarsko-srijemske županije. Temeljem kojih se analiziraju postojeći resursi za provedbu palijativne skrbi.
sa točno definiranim ciljevima koji se žele postići istim planom razvoja, razrađenim mjerama koje će se provoditi i provesti u konačnici. Provedba, napominje Puljić, kako predviđa i plan, mora biti sustavna kako na razini primarne zdravstvene zaštite, odnosno postojećih domova zdravlja, tako i na sekundarnoj razini uz predviđene koordinatore. Kad je riječ o kapacitetima, prema postojećoj mreži javnozdravstvene službe za 2017. godinu, u Vukovarsko-srijemskoj županiji na sekundarnoj razini predviđeno je 10 palijativnih postelja. 5 u županijskoj bolnici Vinkovci i 5 u županijskoj bolnici Vukovar. Na primarnoj razini predviđena su 2 koordinatora. Pored mobilnih palijativnih timova u domovima zdravlja koji će funkcionirati po ugovoru sa Hrvatskim zavodom za zdravstveno osiguranje, u ovom trenutku znači imamo mrežom predviđena 2 koordinatora. Prema standardima za jednog koordinatora veže se jedan palijativni tim, no kako Vukovarsko-srijemska županija ima 3 doma zdravlja, nemoguće je organizirati rad s 2 koordinatora, pa je prema Ministarstvu zdravstva upućen zahtjev za dodjelu još jednog koordinatora za županjsko područje. Jer u ovom trenutku dom zdravlja Županja i nema i ne sudjeluje u pilot projektu po posebnom programu provođenja palijativne skrbi za razliku od ova druga 2 doma zdravlja, znači dom zdravlja Vinkovci i dom zdravlja Vukovar. Prevladava uvjerenje kako će zahtjev za još jednim koordinatorom biti usvojen, a time će i cijelo područje palijative na području Vukovarsko-srijemske županije biti pokriveno. Palijativnu zdravstvenu skrb treba 20% onkoloških i 5% neonkoloških bolesnika. Brojni aspekti palijativne skrbi primjenjivi su i ranije tijekom bolesti, te se smatra kako ovakva skrb treba obuhvatiti razdoblje od dijagnoze neizlječive bolesti do razdoblja žalovanja nakon smrti bolesnika. Razvoj palijativne skrbi je, podsjetio je Puljić, i obaveza koju je sukladno odluci Europske komisije iz 2003. godine Hrvatska preuzela ulaskom u Europsku uniju. Nakon spektakularnog otvorenja vukovarskih bazena vrijednih 62 milijuna kuna, na nedavno održanoj sjednici Vukovarskog gradskog vijeća jedna od tema bio je i financijski plan i program javne ustanove za upravljanje sportskim objektima grada Vukovara koji upravlja i vukovarskim plivalištem. Kako ističe ravnatelj ustanove Ivan Sabo, troškove je teško predvidjeti, no financijski plan urađen je realno i kvalitetno. Kada je o prihodima riječ, mogli bi premašiti očekivanja. Trenutno najbolji bazen u Hrvatskoj, kako su ga mnogi okvalificirali, vrijedan 60 milijuna kuna osiguranih iz Fonda za obnovu i razvoj grada Vukovara, svakako je i najveći potrošač u okviru objekata kojima upravlja javna ustanova za upravljanje sportskim objektima grada Vukovara. Dosta troškova koji su potrebni za održavanje energenata, općenito vode, zaposlenika i svega zapravo što spada u troškove. Cjelokupne troškove je teško predvidjeti, no osmišljeni financijski plan trebao bi pokriti veliku većinu, ističe Sabo. Najveće prihode zapravo očekujemo na plivalištu u Vukovaru. Predvidjeli smo prihode od nekih milijun kuna, međutim nadam se već po početnom interesu da će oni biti znatno veći. Kupači su tu svakodnevno, a zanimanje su već iskazali i sportski klubovi. Već u 3. mjesecu već ekipa Plivačkog kluba Osijek Žito dolazi već 3 tjedna svakodnevno na pripreme. Da je od idućeg tjedna ekipa iz Nizozemske ovdje na pripremama kroz 10 dana, a od 11.4. plivačka reprezentacija je kod nas plivačka, dakle Hrvatska na pripremama. Iako neće novce ostaviti izravno bazenu, ostavit će ih svakako gradu, pojašnjava. Oni neće ostaviti svoje novce direktno na plivalištu, osim što će zakupiti prostor samog boravka na bazenu. Oni će ovdje spavati, oni će potrošiti novce ovdje, tako da sami ti direktni prihodi, ne znam zapravo koliko se mogu gledati kroz financijsku dobit. Uostalom, tu su i drugi konkretni benefiti, kao što su zdravlje građana koji su godinama čekali bazen i posebice sigurna obuka mnoge djece neplivača. Mi smo regija koja ima više od 70% neplivača djece školske dobi. Programi edukacije su već počeli. Za sad su to programi škole plivanja, programi za odrasle, rekreacijski, sportski. Za 20 dana trebala bi doći i platforma koja bi onda omogućila, dakle, kompletnu provedbu obuke neplivača.
Podsjetimo, nakon teške devastacije u ratu, Vukovar je na bazen čekao zbog rješavanja imovinsko-pravnih odnosa i etažiranja, da bi u rujnu 2011. godine, nakon provedene javne nabave, počeli petogodišnji radovi. Rezultirali su najsuvremenijim i po mnogima najljepšim plivalištem u Hrvatskoj, a za one koji se žele uvjeriti i sami, bazen u Vukovaru otvoren je svakoga dana od 8 do 22 sata. Dugo najavljivana rekonstrukcija jedne od najstarijih županjskih ulica koja središte grada povezuje s rijekom Savom započela je ovih dana. Radi se na potezu od Savskog nasipa prema središtu grada, a riječ je o ulici Veliki kraj. Kako su i najavili u gradu, rekonstrukcija ulice radit će se u dvije etape. I nije to jedina novina u gradu na Savi. Prvi su grad, kako kažu, koji će uvesti prepaid bonove za parkiranje. Ni prašina, ni brojenje strojeva, ni otežano prometovanje stanovnicima Velikog kraja ne predstavlja problem. Kažu, napokon je krenula dugo najavljivana rekonstrukcija koja će riješiti njihove brojne probleme. Prije svega, ljepše i lakše će se prometovati, bez razmišljanja o tome hoće li na nekoj od neravnina na kolniku oštetiti automobil. Investicija je vrijedna 3,5 milijuna kuna. Prvo smo kompletan postupak i pitanje javne nabave i uzimanje kredita. Tako da ovih dana počela ulica se graditi. Radimo dvije faze, jedan dio ide od nasipa do crkve, a drugi dio od crkve prema semaforu. Ili preciznije, prema središtu grada. Gradski oci očekuju završetak rekonstrukcije početkom srpnja. Mislim da će Županja dobiti ono što treba, da će kompletan centar konačno biti uređen. Ja očekujem da ovaj dio Županje stvarno dobije jedan prekrasan izgled. I konačno, po meni, to je zadnja faza izlaska grada Županje, grada na Savi, na Savu. Rekonstrukcija ulice Veliki kraj nije jedini novitet u Županji. Tvrtka Stanobiro je u čijoj nadležnosti je parking uvodi takozvane prepaid bonove. Riječ je naime o parkiranju na bon kojim se parkiranje plaća unaprijed. Rješenje je to svakako za one koji nemaju za SMS ili sitnog novca za automat ili su zaboravili platiti parking. Bon košta 20 kuna. To je virtualni bon, znači svi imamo, većina nas ima smartfone, pametne telefone. Kontrolor dolaskom na parkiralište i ukucavanjem, upisivanjem registracije u terminal dobiva informaciju da je vlasnik toga vozila, te registarske oznake, kupio prepaid bon, ima zakupljene sate parkiranja. Upisom broja registracije aktivira se prvi sat parkiranja. Obavijest o aktivaciji prepaid bona vlasnik dobiva putem mobilnog telefona, kao i obavijest o tome koliko mu je novca još preostalo na bonu koji vrijedi mjesec dana. Bon je već u punoj funkciji. Ovaj protekli mjesec od same ideje i realizacije je bio u probnom radu. Pokazao se da vrlo dobro funkcionira i ljudi su ga prihvatili. Do sada je prodano oko 50 prepaid bonova. U Stanobirovu očekuju kako će se taj broj ubrzo udvostručiti. 700 parkirnih mjesta u Županji podložno je naplati. Inače, iz Stanobirova poručuju kako su Županjci uredne platiše kada je riječ o korištenju parkirališnog prostora koji je pod naplatom. Dodajmo i to da su među prvim gradovima u Hrvatskoj koji su uveli prepaid parkirni bon. Život i djelovanje biskupa Josipa Jurija Strossmayera u đakovačkoj povijesti ostalo je upisano velikim slovima. Graditelju đakovačke katedrale tamošnje gradske vlasti svojevrsno priznanje odaju i izgradnjom novog Strossmayerovog trga. Radovi su u tijeku, a trebali bi biti završeni do dana grada, odnosno 8. svibnja. Dolaskom ljepšeg vremena i Đakovčani žele sve više uživati u laganoj šetnji na otvorenom, a uskoro će zato imati i puno ljepše okruženje. Naime, Đakovo polako oblači novo ruho. Đakovo će tada dobiti jedinstvenu pješačku zonu, znači od Strossmayerovog perivoja, od pluća našeg grada, Strossmayerovog parka, preko ovdje Strossmayerovog trga pa sve do Korza. Investicija vrijedna oko 12 milijuna kuna promijenit će i prometnu regulaciju u ovom dijelu grada, odnosno prometa ovdje više neće biti uopće. Naravno, bit će to površinski najveći đakovački trg. Koje obuhvaćaju čak 8000 kvadrata opločenja, od čega je 3000 kvadrata zelenih površina sa promjenom kompletne infrastrukture.
Fotografije uz katedralu Svetog Petra tako će biti još ljepše. Bitno je naglasiti da je riječ o jednom najslikanijem dijelu grada Đakova, ovom prostoru ispred katedrale, ispred Đakovačko-osječke nadbiskupije. Sve će biti dodatno uljepšano zelenilom, cvijećem koje će biti posađeno u bojama Vatikanske zastave. Na trgu će biti postavljene dvije pametne klupe, a planira se i posebno osvjetljenje katedrale. Ono što nam preostaje, dakle, u ovoj završnoj fazi, to su ulice Luke Botića, ovdje Matije Gubca. Vidljivo je da se evo postavljaju i fontane. Ukupno će biti dvije fontane ovdje na Strossmayerovom trgu. A sve to trebalo bi biti završeno do Dana grada 8. svibnja. Radi se i u općini Nuštar, aktualno je nekoliko projekata. One koji treba ići po hitnom postupku je proširenje dječjeg vrtića u kojemu nema dovoljno mjesta za svu djecu. Projektna dokumentacija je u pripremi pa će tako 18. travnja biti izvršena prijava na natječaj. Tu je još i obnova Doma kulture u Ceriću u iznosu od 240.000 kuna, a koju financira Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije. Za proračun općine od 12,5 milijuna kuna načelnik općine Hrvoje Drinovac kaže rebalansa će morati biti. Iako mu je mandat na samome kraju, Hrvoje Drinovac, načelnik općine Nuštar, ne skriva zahvalnost. Ja se ponosim s tim što sam uopće došao u općinu, što sam dobio mogućnost od mještana da obavljam funkciju načelnika. Pojasnio je što za njega znači obnašanje ove dužnosti. No, rad u općini je rad za dobrobit zajednice, gdje ćemo pomoći mještanima, kroz oslobađanje komunalnih naknada, kroz da ih oslobodimo uglavnom davanja ih nameta. Kao i što je zadatak čelnog čovjeka općine, nastavlja Drinovac, dovesti investitora koji će zaposliti makar i petero djelatnika. Do tada neminovan je rad na uređenju općine. Ministarstvo regionalnog razvoja odobrilo je sredstva u iznosu od 240.000 kuna za obnovu Doma kulture u Ceriću. Općina priprema i projektnu dokumentaciju za natječaj koji će biti objavljen 18. travnja za proširenje i obnovu dječjeg vrtića u Nuštru, koje bi moglo pohađati 100 djece. Trenutno u dječjem vrtiću imamo 58 djece, odnosno 32 djece nam odlazi u Vinkovce koje sufinanciramo sa 250 kuna i 25 djece nam je na čekanju. Proširenjem vrtića bi dobili mjesta za 100 djece, odnosno sa našim povećanjem sufinanciranja i energetskom uštedom vrtić bi mogao u Nuštru biti za 200 kuna što ga nema niko u županiji. 1 milijun kuna općina Nuštar izdvaja za komunalne radove i to iz proračuna koji teži 12,5 milijuna kuna. Navedene aktivnosti planovi su za naredno razdoblje u općini Nuštar, tko god bude na čelnom mjestu nakon 21. svibnja, poručuje Drinovac. Rebalansa će svakako biti. Ostoje ja, ne ostoje ja, rebalansa mora biti. Dok dođe rebalans, bit će još izrađena projektna dokumentacija za ulicu Kralja Tomislava u Nuštru. Poštovani gledatelji, toliko u Dnevniku. Ostanite i dalje uz naš program. U 20 sati i 30 minuta počinje zabavno glazbena emisija Tambure za dušu. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.